Igralište po njihovoj mjeri. Sreća na licima mališana u dvorištu područne škole Donji Mosti kod kapele, jer od sada svi učenici mogu uživati u novim spravama. Meni se jako sviđa zato jer prije je bilo jako staro, nismo imali puno toga za igrat, nismo imali nikakve klackalice, ništa za penjanje i to nas je vrlo rastužilo, ali sada nam je baš tu lijepo. I klackalica je jako zanimljiva, ali i ova za vješanje je jako zanimljiva. Sama sam srećna što smo dobili te stroj, sad možemo svašati igrati i cijeli dan ako treba. Cilj projekta humanitarne udruge RTL pomaže djeci u suradnji s tvrtkom SPAN bio je da najmlađima iz ruralnog te socijalno i ekonomski depriviranog područja osiguraju kvalitetno, ali ono najvažnije sigurno mjesto za igru i odrastanje. Igralište jako puno znači i ovoj lokalnoj sredini, jer ono uključuje nekoliko sela ovdje u blizini, a sigurno znači puno i osnovnoj školi, područnom odjelu Donji Mosti, jer na taj način će zapravo podići razinu kvalitete održavanja nastave. Sve kako bi se promicalo fizičko i mentalno zdravlje te dobrobit učenika. Do sada djeca nisu imala adekvatne uvjete za tjelesni odgoj, a od nove školske godine moći će koristiti i novu opremu u dvorani. Od košarkaške mini basket konstrukcije do švedske ljestve, švedskog sanduka, kozlića, odskočne daske i strunjače. Nismo imali prostora pa smo morali u učionici ili na hodniku. Zahvaljujemo humanitarnoj udruzi RTL pomaže djeci i tvrtci SPAN što su nam omogućili da i mi imamo nastavu tjelesne i zdravstvene kulture u normalnijim uvjetima i u puno boljim uvjetima nego što smo to do sada imali. Upravo su djeca u glavnom fokusu u SPAN-u kada govorimo o društveno odgovornom poslovanju uz STEM aktivnosti, sport i zelene inicijative. Ovogodišnji projekt upravo baca fokus na zdravi život djeteta i nastavak je naše uspješne suradnje sa udrugom RTL pomaže djeci. Veseli nas da smo uspjeli realizirati projekt sa područnom školom u Donjim Mostima. Uvijek nam je naravno drago raditi sa djecom zato što su djeca naše budućnosti. To nije samo floskula nego i naša dužnost činiti sve za njihovu dobrobit i poboljšanje kvalitete života. A njihov osmijeh govori više od riječi.